je grožđe tako slatko, kako su i usne tvoje. Čekaj dušo još za kratko, donosim ti srce svoje. Nakon prošloljetnog velikog hita Ne umire pisma, koje stvarno nikoga nije ostavio ravnodušnim, evo, sad je vrijeme došlo za jedan novi hit koji ja ipak vjerujem da će se više slušati na ovom dubrovačkom i konavolskom području nego možda toliko u Dalmaciji, dok ih ne zarazimo i sa spotom i sa pjesmom. Pa ajmo čuti odmah za početak kako je nastala Konavoka. Konavoka nastaje u samom početku, kad sam predao ploču u Croatia Records. Govori mi Želimir Babogredac, direktor, govori mi kako ovo predaješ mi ploču, a nema ni jedne autorske pjesme. Ja govorim, ali aj, imam jednu koja mi je ostala u škafetinu i stoji u škafetinu 7 godina na tekst Bratislava Zlatanovića. Napravio sam, mislim, krasnu muziku, jednu tako mirnu, ležernu pismu o Konavoci. Jer sam razmišljao da moram napraviti nešto iz ovo područje kojemu sam dužan tijekom mnogobrojnih nastupa ovdje po svim okolnim, od Cavtat, Brgat, Konavle, Rijeka Dubrovačka, Mlini, koliko sam puta nastupao, moram sam napraviti nešto za njih i stvarno se taj tekst pogodio sa cijelim tim ambijentom. Onda sam otišao na Supetar lani u ljeto i pjesma je bila prvi put puštena preko Radio Dubrovnika i na Supetar reakcija fenomenalna. Govori, Nenade, ova gospođa bi te htjela s tobom popričat. Koja je gospođa? Gospođa Ana Birimiša. Joj, govori, gospodine Vetma, što ste krasnu pjesmu napisali i ovi, lipo mi bi turistička zajednica zainteresirana, pa Čilipi zračna luka, pa grad Cavtat, Konavle, svi su zainteresirani, kulturno-umjetničko društvo, svi su procijenili da je to odlično, evo mi ćemo vam pomoći ako bi trebali u realizaciji spota. I tako, evo smo dogovorili sve i evo sad smo konačno danas napravili zadnjih nekoliko kadrova sa broda gdje sam ja taj kapetan koji se vraća sa zadnje džite svojoj dragoj i nosi veru od suhog zlata i obećaje onda će on do kraja života biti skupa i u ovom prekrasnom ambijentu, prostoru i ovoj prirodi što nam nudi Konavle. Prije nego što rečemo riječ dvije o samom snimanju spota i o spotu, zašto je ta pisma 7 godina stala u škafetinu? Pa ne znam, jednostavno ne znam. Nisam se promislio, nije bio takav trenutak. Ja nisam čovjek koji računa nešto specijalno ovako ili onako mora biti. Radim pjesme kako mi dođu, kako mi padne na pamet. I tako je, eto, ostalo. Imam ja još pjesama, dosta. Kad sam izvadio to iz škafetina, onda sam se sitio. Imam ja još jednu pjesmu i od Džibonija koja je bila sa onom mojom jedinom i sa onom mojom molitvom u doba kad je Džiboni tek stasao kao pjevač prvi njegov nastup na Splitskom festivalu. Ima još dosta pjesama koje su u škafetinu, treba doći momenat da te podsjeti na to. I evo, došao je taj momenat, onda sam gleda, jedna pjesma, druga pjesma, je li to ova, ne, to je ova, evo. Tako je to. Tako da nisam neki koji računa nešto zbog ovog, zbog onog, ali eto, tako se dogodilo. Prvo je nastao tekst, pa ste vi onda uglazbili ili obrnuto? Kako je sami proces išao? Prvo je nastao tekst koji uopće nije, skoro nije govorio o Konavoci, ali govorio o jednoj lijepoj ženi, crne kose, crna oka, pa se to poslije u doradi teksta, u drugom, trećem, četvrtom, petom mahu se pretvorilo u Konavoku, ali eto vidite kako se na koncu sve lijepo završi i kako sve priča drži vodu, što je uglavnom iz razloga toga što je lijepa priča, mekana, iskrena, puna nježnosti, puna ljubavi, ne samo prema Konavoci koja je simbol ovog kraja, nego prema cijelom kraju i prema uopće našoj ciloj i Dalmaciji i Dubrovniku i svemu ovome što je vezano za morem. S morem, a taj cijeli moj projekat Ne umire pisma
ide kao podnaslov, za mene naš radni polunaslov je bio Moje najljepše što sam snimio o moru. Interesantno je to što osim što pjesma pjeva o Konavoki, ženi iz ovog prekrasnog konavoskog kraja, vi ste je i otpjevali na ovom dijalektu. Je li to bilo problem? Ko vas je učio ovom dijalektu? Pa nije bilo problem otpjevati na dubrovačkom, vrlo je slično našem, jer evo ja sam često vremena ovdje u Dubrovniku sa Konavokama i sa svim ovim svijetom divnim, koji puta za marendu radim u Srđele na žaru i sve je, kako bih rekao, ono, fenomenalno kaže. Znači, nije mi bio problem, ja sam član udruge koja je vrlo važna u cijeloj ovoj priči, jer da nije bilo udruge o očuvanju prirodnih ljepota i hrvatskih tradicija pod kapom poznate Dubrovkinje Nade Zanze, kojom već surađujem 7 godina i putujemo svugdje po Hrvatskoj, ja sviram za njih i pjevam i počasni sam član tu. I ovi, da nije bilo njih, eto, to se ne bi dogodilo, a kako se često družim s njima, onda u početku mi je bilo smiješno i drago, ne smiješno u negativnom smislu, nego mi je bilo drago čut kako oni govore, pa sam se malo pozabavio i tako sam, naravno, taj tekst koji je bio napisan na hrvatskom, to jest više splitskom, dalmatinskom, sam ga dao lektoru preraditi ovdje u Dubrovniku na dubrovačkom i tako je ispalo. Eto, imamo samo jednu ispravku, to nije Konavoka, kao što mi kažemo, nego Konavoka. Eto, to ćemo malo ispraviti i onda će sve štimati onako kako treba. Ajmo sada malo o snimanju spota, snimalo se čak 3 dana, vrijeme je bilo prekrasno, ali isto je bilo naporno, bilo je i zahtjevnih scena. Bilo je zahtjevnih scena, bilo je penjanja, bilo je... Ali čujte, ja radim sa jednom ekipom u Splitu koji su stvarno više entuzijasti i umjetnici u tome. Cijelu ekipu predvodi gospodin Tino Bilandžić koji s menom radi već od početka moje karijere, tako da se znamo. Što se mene tiče, ja sam tu ono što se kaže skoro pa profesionalac, jer znam šta on u datim momentima hoće od mene i što očekuje. Te ovaj pogled, te onaj pogled, te ruka ode, ali svi ovi naši glumci koji su bili s nama i cijelo to kulturno-umjetničko društvo i Ana, naravno, koje sve moramo pohvaliti na način da je ta ekipa koja je njih snimala i svi koji su radili na ovome toliko bili dobri, uviđavni i strpljivi prema jednim ljudima koji su možda prvi puta na snimanju i koji nemaju uopće predodžbe kako to ide i na koji način se to radi, odradili su fenomenalno. Eto, jedni i drugi, tako da sam zahvalan svima vama, cijeloj ekipi. Kad možemo očekivati premijeru spota, kad će sve to ugledati svjetlo dana? Pa za jedno 15-20 dana u Vrglave će spot biti gotov, televizijska premijera ovisi o cijeloj ekipi i Tinu Bilandžiću kad će to predat Croatia Records na vrćenje. A što se tiče naše premijere live, terenske, to ćemo napraviti negdje početkom 6. mjeseca, baš ovdje moramo je napraviti u Cavtatu, moramo napraviti na ovom terenu, jer to je autohtono, idemo za autohtonim našim kako je. Kakav bi to bio spot koji je sniman na ovom konavolskom području, a da nismo predstavili i bar mali dio vaše kulturne baštine. Zato je bilo zadruženo vaše veselo društvo, pa da čujemo tko ste vi, odakle nam dolazite i šta ste vi to danas plesali, kako ste pridonijeli ovom snimanju spota? Mi smo kulturno-umjetničko društvo Čilipi. Jedan mali dio je došao predstaviti ovdje našu narodnu nošnju i dio plesa koji inače plešemo nedjeljom u Čilipima pred crkvom. Kakvi su dojmovi? Je li bilo teško, je li bilo naporno, jeste morali puno toga ponavljati? Šta je lakše, nastupati ili ovako glumiti u spotu? Pa nije ništa bilo teško jer mi imamo to već u nogama, inače plešemo to odavno, evo ja već 15 godina, tako da stvarno bilo je interesantno i lijepo. Pošto naši gledatelji svi ne poznaju jako dobro ovo dubrovačko područje, ajmo im reći na kojim lokacijama su se snimali dijelovi spota u kojim ste vi sudjelovali. Snimali smo kraj crkve Svetoga Nikole u Čilipima,
i u Konavolskim dvorima ovdje gdje se sad nalazi. Nismo mogli a ne primijetiti te prekrasne nošnje, pogotovo na vama curama, pa da čujemo kakva je to nošnja, od čega se ona sastoji. Ovako, ovo je tradicionalna konavolska nošnja koju sam ja naslijedila od moje babe, koja ima skoro 90 godina. Znači, ona se sastoji od pregače, modrine, ovo je čermica, kurđelica, ispod ide pas, naravno torbica, zlatača i ove prelijepe konavolske naušnice. One su stvarno posebne jer ih dosta mladih cura danas nosi u Dubrovniku i šire. Kako je bilo danas na snimanju spota? Pa super je bilo, baš smo se lijepo proveli, malo neobično, jer evo ja sam je zadnji put obukla na mojoj krizmi koja je bila prije 15 godina. Tako da ona, ja se nadam evo da će iz koljena na koljeno još, tako da i moja curica od 6 godina da će to zna prepoznati i u budućnosti nekad i obući. Jer... Samo snimanje spota nije bilo naporno? Ma naravno da nije, super je bilo. Mislim, obukli smo se, pokazali ljepote naše i sve, tako da super, super sve u svemu, stvarno smo zadovoljni. Prekrasna crnoka Konavoka, u stvarnom životu prekrasna crnoka Konavoka i u najnovijem spotu Nenada Vetme. Upravo je snimljena posljednja klapa, pa onda kakvi su dojmovi, kako je bilo ova dva dana na snimanju? Na snimanju je bilo sjajno. Niti ja, niti ekipa koja je sudjelovala u ovom snimanju nismo se štedili da prikažemo Konavle bar u onom malom dijelu, u svoj onoj ljepoti koju Konavle imaju. Onda, što smo sve vidjeli, koje smo lokacije obišli? Što reći u Konavljima, Konavle su sigurno perjanica hrvatskog turizma. To je jedan jedinstveni spoj tradicije, bogate povijesti, kulturne baštine. Spot se snimao na nekim od, po meni, izuzetnih lokacija u Konavljima, od Čilipa, Cavtata, Sokokule, Konavoskih dvora, Pasjače, okolnih sredina. Bilo je jedno zaista veliko iskustvo i za mene velika odgovornost da pokušam u tako malo vremena prikazati Konavle u najboljem svjetlu, što u stvari Konavle same i jesu. S obzirom da vi niste profesionalna glumica, da vam je ovo prvo sudjelovanje na ovakvom snimanju, je li bilo teško, je li bilo zahtjevno? Pa bilo je, mogu reći, prije svega odgovorno, ali s obzirom da je ekipa koja je snimala, da je Neno Vetma bio tu svo vrijeme, svi sponzori koji su se trudili i sudjelovali u ovom predivnom projektu, dali su mi vjetar u leđa da ja eto pokušam stati ispred svih njih i odraditi ovaj posao najbolje što znam. Evo, kao što smo upravo rekli, niste profesionalna glumica, ne samo da niste glumica, nego uopće niste iz ovakve branše, pa me zanima, otkud suradnja sa Nenadom Vetmom, kako ste došli vi do njega ili on do vas, kako je cijela priča krenula? Došlo je zaista spontano, čula sam jedan dan pjesmu na Radio Dubrovniku, Lijepa moja Konavoko, i pjesma me odmah oborila s nogu. Upoznala sam Nenada na otočiću Supetar ispred Cavtata, sjeli smo, razgovarali smo i suradnja se dogodila odmah. A i gdje bi Konavoka trebala biti snimljena nego u Konavljima u ovom prelijepom kraju. Ja znam da ste vi lobirali da se spot snimi ovdje, međutim, jel vas iznenadilo njegovo pitanje da upravo vi budete njegova prekrasna crnokosa crnoka Konavoka? Je, iznenadio me, ali kad sam čula pjesmu i kad sam vidjela reportažu o Konavljima koji njegova ekipa pravi, nisam se ni u jednom trenutku dvoumila. I još za kraj ove priče me zanima kakva je ona prava iskonska Konavoka, kakva je ona karakterom? Znamo da su prekrasne, znamo da su crne, ali kakve su karakterom? Pa Konavoke, što reći o Konavokama, osim ono što povijest o njima govori, vrlo lijepe, stamene žene, odane tradiciji, obitelji, vrijedne. Konavoke su oduvijek bile pojam ljepote i dostojanstva, to su i danas. Ja ću doć na tvoja vrata sa vrlo od suhog zlata.